Pa dakle, dolazi taj šesti ajet sure Al-Hujurat. U njemu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ja ejuhalladina amenu, opet, ovi koji vjerujete, Ja ejuhalladina amenu, in ja'ekum fasikum binebe'in, fetebejenu, en tusibu qawmen biđahaletin, fetusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ovaj ajet šesti i sedmi i osmi ima dakle jedan te isti povod. Allah u ovom ajetu kaže, ovi koji vjerujete, o vjernici, ako vam dođe kakav fasik, čućemo šta se podrazumijeva pod ovom riječi, bi nebe in, sa posebnom, važnom vješću, vi to odmah provjerite da ne biste neke ljude, da ne biste nekim ljudima učinili nešto nažao, neko zlo, pa se odmah nakon toga kajali. Nakon toga što učinite kajali. Dakle, ovo vjernici, kada vam dođe nekakav fasik, prevedeno je kod nas kao nepošten čovjek, dobro je odmah provjerite da ne biste učinili nekome zlo, pa se poslije zbog toga kajali. Ovaj ajet je objavljen povodom, dakle, vodite računa sada o ovome, povodom ashaba, po imenu Al-Walid ibn Uqbe. Dobro, ime toliko nije bitno. Njega je Allahov poslanik alejhi selam poslao do jednog plemena, jedne porodice, jedne male izvan Medine, da od njih uzme zekat i donese u Medinu. Nagovijestilo se poznato kad se uzima zekat, da oni pripreme zekat i da oni krenu prema njemu od zekat od stoke koji se trebao dati od imetka i ostalo, da to ponesu i da dadnu njegovom izaslaniku ashab. Dakle, krenuo je prema Benu Mustalek, plemenu Mustalek, Al-Walid ibn Uqbe. Međutim, prije primanja Islama, između jednih i drugih, dakle prije primanja Islama jednih i drugih, među njima su bili neki ratovi, nesuglasice. I friško su primili Islam. I poslan je Velid da uzme, dakle, od te porodice ili tog plemena zekat s kojima se dojuče sukobio. Ashab Al-Walid poslan, ibn Uqbe. I na pola puta on se, dok je išao razmišljao, i na pola puta on odluči, ja ću se vratiti, mene strah. Ne smijem ja da idem do njih. Prije primanja Islama među nama je bilo svašta, ratovi se vodili. I da se vratio samo i rekao, mene Allahov poslanče, bilo strah, ne bio nikakav problem. Međutim, šta je bilo? A oni su već krenuli sa stokom koju su trebali dati i ostali metkom za zekat. Kad se vratio, rekao je Allahov poslanče, odbijaju da daju zekat. I htjeli su me ubiti. Pobjegao sam, živu glavu izvukao, teško. Vodi računa. Ovaj ajet je vrlo bitan za nas. Allah u ajetu kaže fasik. Allahu ajetu kaže fasik. Fasik, dakle, ima značenje velikog grešnika ili nevjernika. U ovom ajetu ima značenje velikog grešnika. Ima značenje onoga od koga se svjedočanstvo ne prima. Osim ako se ne pokaje. Ima značenje onoga koji se neprimjereno ponaša, odnosno ponaša se kao ludak. Njegovi postupci su nerazumni. Ima značenje onoga koji laže. Ima značenje mnogo. Uglavnom, dakle, to je veliki grijeh, veliki grešnik, i na drugoj strani fisk može da ima značenje nevjerstva, o tome dolaze ajeti u suri Sežde i slično, da vas time ne zamara. Dakle, ne bi bio problem da se vratio i rekao, Allahu poslanče, strah me bilo, pošalji nekoga drugog. Ja ne smijem. Međutim, vratio se i kaže, odbijaju da daju zekat. I htjeli su da me ubiju. A ubiti izaslanika, ambasadora, to je značilo objaviti rat. Poslanik alejhiselam digao vojsku. Odlučio da krene na njih. Međutim, oni kako nisu naišli na Velida, nisu se susreli s Velidom jer je Velid se okrenuo, oni su nastavili do Medine. Poslanik alejhiselam htio da krene na njih. I oni došli u Medinu. Kaže, gdje je tvoj zaslanik? Mi ga tražimo. Što ga tražite, ga ubijete. Kaže, vi ste odbili dati zekat i htjeli ste ubiti moga izaslanika. Kaže, Allahu poslanče, nismo ga ni vidjeli.
Nismo ga ni vidjeli. Mi krenuli sa zekatom. Nismo ga ni vidjeli. Kako da ga ubijemo? Mi krenuli da damo. Pa je Allah objavio ovaj ajet. Poslanik alejhi selam, dakle, htio da krene već na njih. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala objavio ovaj ajet. Ja ejuhalledine aminu, ovi koji vjerujete, ako vam dođe kakav fasik, nepošten čovjek, ashab je pošten čovjek. Ashabi su pošteni, pošteni ljudi, jel tako? Nema, dakle, o njima se ne govori osim dobro. Oni svi imaju stepen sohbeta, ashaba. Zašto Allah na ovakav način spominje, kad je bio ovaj povod, zašto kaže fasik? Ha, kažu komentatori, to je za naše vrijeme, da mi uzmemo pouku. Da ukoliko dođe povjerljiva osoba, svaki ashab je povjerljiv, jel tako? Ukoliko ti dođe povjerljiva osoba sa vijesti, kojom naudi drugome. I na osnovu te njegove vijesti se poduzmu postupci da se učini šteta drugome, tada on spada na stepen fasika. I od njega se ne prima svjedočenje. Ovo dobro vodite računa. Mi znamo često prihvatati vijesti od povjerljivih ljudi. Brat musliman povjerljiv, možda je on preuzeo vijest od nekog drugog koji nije povjerljiv. Treba ispitati. Dakle, iz ovog ajeta se zaključuje da od ljudi koji su poznati po laži, koji su nepošteni i slično, moraju se provjeravati vijesti. Ne može se tek tako uzeti u prihvat. Jer Allah ovdje i kaže fetebe jenu. Ja ju heledi namenu njajakum fasikum binebin fetebe jenu. A fa u arapskom jeziku ima značenje za požurivanje. Nije ovdje došlo vetebe jenu, već je došlo fetebe jenu. Da je došlo vetebe jenu, to bi značilo nemojte odmah provjeravati. Čekajte malo, nije problem. Ha? Ne malo ispričajte se, vidite šta biste mogli da uradite, pa tek onda. Ne, Allah kaže, fetebejenu, odmah provjerite. Pa dakle, vijesti se odmah provjeravaju. Međutim, to ne znači da se od povjerljive osobe prihvataju vijesti. To ne znači. To ne znači. Ukoliko povjerljiva osoba, kako kažu učenjaci, ukoliko povjerljiva osoba dođe sa vijestima koje su suprotne stvarnosti, ti znaš o osobi jedno i mi svi znamo o toj osobi jedno, dođe sada povjerljiva osoba i govori drugo. Bez obzira što je on povjerljiv, bez obzira što je on, ne može se to uzeti od njega tek tako lako. Treba se provjeriti. Možda je on uzeo od neke osobe koja nije povjerljiva. To što si ti došao povjerljiv kod mene, pazi, ti si došao sa čudnom stvari. I ovdje je došlo nebe. Oni koji znaju arapski jezik, za vijest se u arapskom jeziku kaže ta riječ se koristi kod nas, haber, je li tako? Haber. Kažu za žene, haber nose. Haber. Haber je vijest. Međutim, ovdje se spominje nebe. Sura u džuzu Amme prva je nebe. A nebe je velika vijest. Od te riječi došao je i naziv nebi, vjerovjesnik, jer je on došao sa velikom vješću. Pa dakle, ovdje Allah kaže sa velikom vijesti, posebnom vijesti da ti neko dođe. Posebna vijest jeste, mi svi znamo o njemu jedno, dođe sad neko koji je kod nas povjerljiv sa drugom vijesti. A to je tad posebna vijest. Suprotstavlja se onome što mi znamo. Ili, kako rekao, je li dođe sa vijestima koje je vrlo lahko preuzeo. Jesi ti povjerljiv, ali si preuzeo od osobe koja možda, koja nije povjerljiva, pa dakle treba to provjeriti, treba to dobro provjeriti. Ili, dakle, da dođe povjerljiva osoba dolaziti sa vijestima o drugoj osobi, između njih dvojice možda ima sukob, lični sukob. Bez obzira, svi su mi ljudi, duša slona postiče na zlo, može šeitan da prevari, pa da čovjek kaže o drugoj osobi s kojom je u zavadi nešto što nije. Ti jesi povjerljiv, ali da mi provjerimo. Zašto Allah kaže da ne biste se poslije, da ne biste nekome učinili zlo, nažao nešto, pa se zbog toga poslije kajali. I svi mi dobro znamo, većina nas se našla u ovakvim situacijama kada istrčala, kada nije provjerila vijesti poslije, kad se malo sačekalo, kad se ohladila vijest, kada je prošla sedmica, dvije, kada su isplivale na površinu istine, istinske vijesti, onda dakle mnogi su se kajali. Zato Allah kaže odmah provjeravaj. Ako hoćeš da zauzmeš neki stav, da kreneš sa nekim konkretnim potezima, dobro provjeri odmah vijest, da ne bi se poslije kajao. Sigurno ćeš se kajati.